Hrvatski narod je na današnji dan Hrvatskog sabora značajan povijesni datum. Kao saborski zastupnik biran od vas u 4 mandata s ovog mjesta objavljujem da se kandidirati za predsjednika Republike Hrvatske kao narodni kandidat. Mogao sam snimiti video kao što snimaju i neke farse i floskule, međutim ja sam najviše bio na ovoj govornici i s ove govornice vama narode šaljem ovu kandidaturu baš kao narodni čovjek, jedan od vas, jer mi niko nije poklonio u politici ništa. Za sve sam se izborio sam zajedno sa vama. Bio sam uz Hrvatsku kad je trebalo biti. U vrijeme Domovinskog rata, kad sam imao 19 godina. Nisam bio ni u Nazrinjevcu, ni sam bio u Briselu. Ni ću biti poslušnik ni Brisela, niti sam igrač ruski, niti sam igrač američki. Ja sam, narode, igrač samo vaš. Ako želite gradonačelnika koji ne priča floskule, nego koji djela svoja pokaziva, onda ćete ovaj put, narode, imati za koga glasati. Ako vas budu pitali da li sam najdaljniji kandidat, naravno da nisam, ali nisam ni loš premijer, ni loš ministar Ive Sanadera. Ja sam obični čovjek iz naroda kojim ste davali bezbroj puta povjerenje. Ako vas budu pitali za djela, dođite u Sinj, gdje sa ponosom mogu reći da grad Sinj, ne ovo što obećaju kandidati, besplatni vrtić u budućnosti, nego imam besplatan vrtić i sa ponosom mogu reći da sam gradonačelnik što nakon drugog vremena imamo više rođenih nego umrlih. Među malobrojnim smo takvim gradovima. Gdje imamo više od prosjeka Republike Hrvatske zaposlenih u posljednjoj godini dana, 20%. I zato ja, kao gradonačelnik, kao gradonačelnik grada Sinja, sam se stavio pred svoje građane, a sad se stavljam pred građane vas, Republike Hrvatske. Imaću i uloga predsjednika nije možda velika. Međutim, u ovim kriznim vremenima i ovim vremenima kad se rastače hrvatsko društvo i kad vidimo ponašanje političkih elitista koji su poslušnici, ko zna čijih, iz čijih država, svjestan sam da ovlasti koje imam mogu pokrenuti referendume. Imaću 5 referenduma svaku godinu po jednu ako me narode izaberete. Prvi, slanje vojske na granicu, a nikako na tuđa i strana ratišta. Neka premijer, predsjednik aktualni i ostali koji god žele uzme pušku i neka idu tamo, a ne sinovi sirotinje. Drugi, zaustavit ćemo porezne nekretnine i pljačku malog građanina i naroda i naših malih iznajmljivača. Naravno, raspisat ćemo referendum o porijeklu imovine i nagazit ćemo one koji su dobro naplatili ovu našu državu krvu stečenu. Treći, zabranit ćemo javno financiranje svih medija i organizacija koji ne poštuju deklaraciju o Domovinskom ratu, jer dosta je više blaćenja Domovinskog rata, dosta nam je više srpskog sveta i financiranja iz proračuna četničke propagande. Četvrti ćemo ograničiti mandat manjinskim zastupnicima kako ne bi mogli glasati o vladi, o proračunu, jer je sramotno ovo da manjina vlada većinom i da uvjetuje većinu ko što je do sada sve uvjetovala. Peti referendum izazvat će buru u javnosti, ali ono što se događa i kako se sad i u Zagrebu gura nametanje rodne ideologije i zato nam je taj referendum važan. Zabrana rodne ideologije u našim školama i vrtićima. I na kraju, pozivam vas građani, hrvatski narode, ovaj put imate za koga glasati. Jednog od vas, običnog čovjeka.
Hvala kolega Bulj. Imamo jednu povredu Poslovnika, zastupnik Zekanović. U čemu je povrijeđen? Poštovana potpredsjednice, članak 238. Evo ja bih čestitao hrvatskom narodu što će sutra imati sjajnog predsjednika Mira Bulja. Njemu je poklanjam na početku mandata jedan mali prigodni poklon, to je Atlas. On će puno putovati pa da zna gdje putuje. I tu evo mak neka se informira, evo karta Njemačke, Wiesbaden u Njemačkoj, nije u Ukrajini. Ovo je bila replika, izriče vam temeljni članka 239 opomenu. Povreda Poslovnika, zastupnik Grmoja, izvolite. Povrijeđen je članak 238, dakle kolega Zekanoviću, putuju ovi naši, ali ih ne poštuju. Miro Bulj je profesionalni časnik Hrvatske vojske, hrvatski branitelj i ovim nesigurnim vremenima ja više vjerujem njemu na toj poziciji nego na tim vašima koji puno putuju i samo slušaju upute s tih putovanja. S obzirom da je ovo bila replika i vama izričem opomenu temeljem članka 239. Zastupnik Ledenko, povreda Poslovnika. Povrijeđen je članak 238, vrijeđanje i omalovažavanje zastupnika. Gospodin Zekanović je po onoj staroj, kud svi tu i mali mujo. E, mi u klubu Mosta nećemo biti mali mujo, mi ćemo biti, dakle, za ono Hrvatska iznad svega, samo Bog je od nje veći, a hrvatski narod preći. E, taj hrvatski narod nije nama dao povjerenje da budemo mali mujo, nego da budemo ono što od nas traži hrvatski narod. I vama izričem opomenu temeljem članka 239 jer je ovo bila replika, a ne povreda Poslovnika. I posljednja povreda Poslovnika za sad, nadam se i zadnja, zastupnik Miletić, izvolite. Hvala vam, članak 238. Vidjeli smo i u vrijeme famozne pandemije ko je bio poslušnik svjetskih interesnih centara moći, a ko je branio hrvatski narod kao Miro Bulj, koji je jedini gradonačelnik u cijeloj Hrvatskoj koji je do kraja ustrao i borio se protiv tiranije i oduzimanja slobode, a neki su birali i biraju elite, slušat će moćnike, neke kvazi ovakve ili onakve intelektualce, a narod koji bude htio jednoga od njih, on će birati Miru Bulja, poštenog, pravednog branitelja, hrvatskog dragovoljca i čovjeka kojemu je sloboda najvažnija u životu. Em što ste prekršili vrijeme, em što ste imali repliku, vama isto temeljni članka 239 izričem opomenu. Ovim smo iscrpili sva iznošenja stajališta u ime klubova zastupnika koji su se prijavili, pa i reakcije na ta izlaganja kroz povrede Poslovnika i krećemo s današnjim dnevnim redom. Hvala Isus, Bog Isus Krist, put istine života. Evo, vrlo zanimljiv visečan govor Mire Bulja i rekao Miro Bulj da će se kandidirati za predsjednika Republike Hrvatske. Bilo bi to jako zanimljivo, znate. I moje mišljenje, kad bi Bulj bio predsjednik, da bi se dosta toga promijenilo. Ne baš u toj mjeri koliko bi trebalo, ali moje mišljenje samo da napomenem, ja mislim da bi bilo puno drugačije da je Bulj predsjednik. Evo, bit će to sve zanimljivo pratiti. Ako Bulj jel, održi riječ dok se kandidira i vidit ćemo koji će biti rezultat, ali kažem, bilo bi stvarno dobro, ja mislim, kad bi Bulj bio predsjednik, promijenilo bi se dosta toga. Ja mislim da više ne bilo prakse kao do sada, bi bilo promjena. Pa eto, vidjet ćemo, recite vi svoje mišljenje, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.